Nakon više od 6 minuta pauze zbog dima kojeg su napravili svojom bakljadom navijači Sarajeva, šutirao je Husejinović iz slobodnog udarca, pogodio prečku, a odbijenu loptu od Antolovića Nuhanović, rezervista, ubacuje u mrežu za veliku pobjedu Sarajeva, koje je sada samo na čelu sa 29 bodova, 3 više od vječitog rivala Željezničara. Sarajevo Željezničar na kraju je završilo 1:0, sada i jedan i drugi tim ima po 30 pobjeda uz 40 remija u prvenstvenim okršajima.